zato što su COVID-19 pozitivne bolesnike učinili bolesnicima drugog reda. Liječe se u neadekvatnim prostorima bez osnovnih higijenskih uvjeta, ponegdje bez dnevnog svjetla i bez ispravnih električnih instalacija. Liječe se interniranim starim respiratorima, u bolnici bez infektologa u punom radnom vremenu i bez mikrobiološkog laboratorija. Djelatnici KB Dubrava protestiraju zato što su pacijente cijelog istočnog dijela grada učinili pacijentima drugog reda. Istok grada ostaje bez akutne bolnice koja hitnom službom pokriva populaciju do 350.000 stanovnika, koja je prošle godine učinila 800.000 specijalističkih pregleda, 26.000 hospitalizacija, 168.000 obrada kroz dnevne bolnice, 16.500 operacija, 35.000 CT pregleda, 11.000 pregleda magnetskom rezonancom. U situaciji kad ostale bolnice grada Zagreba nisu u stanju poslati ni 50 djelatnika u ovom trenutku za pomoć kolegama u Dubravi, kako onda možemo od njih očekivati da dodatno zbrinu i naše pacijente? Djelatnici KB Dubrava protestiraju zato što su djelatnike KB Dubrava učinili zdravstvenim djelatnicima drugog reda. Bez obzira na svakodnevne iznimne napore, frustrirani su i demoralizirani, jer nijednim drugim pacijentima ne mogu pružiti adekvatnu skrb. Zgrada KB Dubrava je jedina zgrada zdravstvenog sustava grada Zagreba i Zagrebačke županije koja je statički u stanju izdržati i najrazornije potrese. Zato bi KB Dubrava u ovom trenutku trebala biti tretirana kao jedinstveno mjesto na kojem zdravstvenu skrb u svakom trenutku mogu dobiti sve skupine građana. Zbog iznimne važnosti KB Dubrava u zdravstvenom sustavu RH pozivamo ministra da još jednom preispita svoju odluku o proglašenju KB Dubrava COVID bolnicu. Hvala vam lijepo. Molim vas vaše ime i prezime. Ne mogu ništa reći, nemam direktni izvor od onuda. Ali ovdje je tužno i otično. Sjedimo i čekamo i ne znamo šta će biti s nama. Čini li vam se da ste vi svi žrtve političke igre u ovoj bolnici? Što je sad s vašim odjelom? Vi nemate pacijente, je li bolnica sad prazna potpuno osim COVID-19? Još se danas nešto otpuštalo pacijenta. A što radilo? Premještaju krevete? Niko nas ne izvještava. Ja vam ne znam reći šta se radi, jer nisam na nikakvom položaju. Ja sam sestra na dijagnostici koja čeka daljnja uputstva, kuće, šta će i gdje će. A kažu u bolnici vlada duopol, je li to istina? Vidite li vi taj... A ja vam s politikom nemam puno, ko mali čovjek bi rekla da. Ona nije samo naše radno mjesto, ona je i naš drugi dom, a vjerujemo i vaš kada dođete potražiti pomoć. Nemojte misliti da mi nećemo raditi s COVID bolesnicima. Naprotiv, njegovat ćemo ih i liječiti, ali isto tako i želimo i njegovati i liječiti sve one vaše, to jest naše pacijente koji boluju i od drugih bolesti. Ova bolnica se sustavno uništava, to jest žrtvuje se za nečije privatne ciljeve u skoroj budućnosti. To sam ja od sebe napisala. Budite uz nas i podržite nas. Ne dajte da vam oduzmu vašu i našu bolnicu. Gospođo, koliko dugo vi radite? To su moje riječi, ja sam ih sastavila sama. Koliko dugo? Ja sam dr. Fadi Amaharik, specijalist neurokirurgije. Radim u bolnici od 2009. godine. Ovo je teški trenutak za sve nas ovdje. Drago mi je što su naši djelatnici izašli i rekli svoje. Branimo ovu bolnicu ne od neprijatelja, pandemija je tu, to je realnost. Ova ekipa koja radi ovdje je sposobna definitivno odraditi svoj posao pošteno i korektno. Međutim, kapacitete ove bolnice nešto se tiče samo respiratora, nego i kadrovski. Znači, jedna sestra ne može njegovat više od 20-30 pacijenata. Ne može jedan liječnik adekvatno, znači mi tu imamo visoku kvalitetu. Što se tiče općenito, znači kada je normalna situacija, mi smo navikli tako raditi. Teško nam je ovo vidjeti jer ne možemo nuditi našim pacijentima ono što smo nudili do sada. Odnosno sigurno bolnica samo rezervirana za COVID bolesnike, upozoravaju